Biljanaci, što se dogodilo? Dobar dan, mislimo da je udario glavom. Možete li nam pomoći? Mogu, sad ću pregledati djecu. Djece, jeste li dobro? Ne, pao sam sa skija. Pazite, polako, pratite moj prst. Pomičite glavu lijevo desno. Dignite lijevu ruku. Desno. Dignite lijevu nogu. Desno. Djece, polako. Imam jednu dobru i jednu lošu vijest. Dobra je ta da glava sasvim dobro funkcionira. Dobro je. Loša je ta da je noga slomljena. Ne, vi mora da se šalite. Ne, slomljena je na 3 mjesta. 3 mjesta, pobužit će ga tjedan dana. Ma dečki, bez brige, ko sutra sam kao novi. Biljanaci, skinite djenicu u skije, a ja idem po kutiju prve pomoći.